Gospode iz HDZ-a su kod prvog javnog poziva stavili prigovor na proceduru. Taj prigovor na proceduru predsjednik Republike prihvatio. Nakon što je predsjednik Republike prihvatio, sukladno zakonu raspisan je novi javni poziv. Na taj novi javni poziv javilo se troje kandidata. Od tih troje kandidata Zlata Đurđević odskače po svim kriterijima. Po kriteriju stručnosti, po kriteriju znanja, ali najviše od svega, što je meni najvažnije, po kriteriju spremnosti da se uhvati u koštac sa problemima koje hrvatsko pravosuđe ima. Gospođa Zlata Đurđević je najbolja, ne samo od onih kandidata koji su se javili na javni poziv, nego vjerojatno u ovom trenutku najbolja osoba koja bi se mogla uhvatiti u koštac sa problemima koje hrvatsko pravosuđe ima. I da, naravno da ju zbog toga HDZ neće prihvatiti. Zašto? Jer HDZ ne želi rješavati probleme u hrvatskom pravosuđu. HDZ-u odgovara hrvatsko krivosuđe. HDZ-u odgovara otvaranje stalnih služba hrvatskih sudova u gradovima od 5000 stanovnika. Umjesto racionalizacije, mi širimo mrežu sudova kako bi valjda lokalni šerifi mogli imati veću kontrolu nad onima koji bi trebali donositi pravdu. Da, zbog toga HDZ očito ne želi one koji bi mogli bilo što mijenjati. Njima odgovaraju na čelnim mjestima ljudi poput, recimo, Vilija Beroša, koji ne želi raditi ništa, kojim je uvijek za njegove neuspjehe kriv netko drugi. Njima ljudi, poput Zlate Đurđević, koja bi mogla biti početak kvalitetnih promjena u hrvatskom pravosuđu, ne odgovaraju. Ali to ne znači da od tako dobrog kandidata treba odustati. Dapače, treba inzistirati na takvim kandidatima, treba objašnjavati zašto su oni dobri za Hrvatsku, ne samo u pravosuđu, nego i u drugim sferama javnog i političkog života, i treba ih podržavati. I prije ili kasnije, takvi ljudi će biti izabrani. Jer ako takve ljude ne budemo birali, onda ova zemlja nikada, ali nikada, neće moći ići naprijed.